Pozdrav svima. Danas je 20. juni 2020. godine. Dakle, danas je meni rođendan i ovom prilikom sad idem da nađem nešto lijepo da snimim u šumi za svoj rođendan. Ja mislim da ću nešto naći. Neću dugo se zadržati. Ako ne nađem, neću ni snimat, znači neće ni biti snimka, pošto sam objavio snimak. Znači da sam našao nešto. Hajde, vidjet ćemo šta nađem. Čujem se. Evo, želja mi se ispunila, kao što vidite. Našao sam ovdje na ovom mjestu dva prelijepa primjerka, to je dva vrganja. Stvarno su prelijepi. Evo, nema se šta reći. Nema ljepšeg poklona za rođendan. Od prirode, naravno. Evo, pogledajte. Nema se tu šta stvarno reći. Stvarno su prekrasni.
Hvala vam što ste odgledali ovaj video. Nadam se da ste uživali. Čujemo se u narednom. Pozdrav svima. Ćao.